prijatelji, dobar dan i dobrodošli na najavu 8. utakmice ove sezone, 8. prvenstvene koja će se igrati ove subote od 17:30 na našem gradskom stadionu, a u goste nam stiže Slaven Belupo. Tu utakmicu najavit će trener Rajko Vidović i igrač Valentino Majstorović. Treneru, prošlom utakmicom u Splitu ne možemo biti zadovoljni kako rezultatski, tako ni igrom. I zapravo ćemo morati mijenjati neke stvari protiv Slaven Belupa koji nam sigurno stiže motiviran, pogotovo nakon one visoke pobjede protiv Dinama. Dobar dan svima. Tako je, točno tako. Odigrali smo ovu zadnju utakmicu u Splitu. Nije rezultatski nije bila dobra. Mislim da smo u utakmicu bili ušli dobro, zabili na vrijeme gol i koštale su nas tu individualne pogreške gdje smo griješili. Što sam i rekao, poslije utakmice možda darivali Hajduka gdje smo napravili pogreške, oni nas znalački kaznili, takve momčadi kažnjavaju. Ništa završilo, okrećemo se sljedećem protivniku, a to je Slaven Belupo, ekipa sigurno koja nije ušla dobro u prvenstvo i promjenom trenera, dolaskom trenera Marija, ovo što su odigrali ove dvije utakmice sa Osijekom gdje su bili jako dobri i ova zadnja utakmica sa Dinamom gdje su izgledali dobro, zabili jednom dobrom Dinamu, zabili 4 i sigurno da nas čeka jedna jako zahtjevna utakmica, ali ovo kako dečki rade i ove naše zadnje utakmice, mislim da smo mi to jako korektno sve odradili i sem, kažem, o Splita, mislim da ćemo sve učiniti da u subotu odigramo jednu kvalitetnu utakmicu, nešto slično Rijeci, i da upišemo pobjedu, sve napravi za tu pobjedu koja nam je neophodna, koja nam je jako bitna i ja vjerujem u svoje momke da ćemo biti u subotu pravi. Zbog ozljede u prošloj utakmici smo nažalost ostali bez Bože, vjerojatno na neko duže vrijeme, tako da će ga netko drugi trebati zamijeniti među vratnicama. Jeste li odlučili tko će to biti, možda Žiger koji je u prošloj utakmici ga zamijenio na poljudu ili Banić koji je branio ranije? Pa desila se možda i najveći poraz nam je ozljeda Bože Radoševića u Splitu, ali znate da mi imamo fantastične vratare i Banića i mladog Žigera, pa sigurno da će dobiti priliku sada. Banić radi se o izuzetno kvalitetnom vrataru, tako da mislim da će to biti sve u najboljem redu. Ostali smo svi na dispoziciji zdravi. Jedino imamo kartoniranog Endokita koji će falit, ali imamo tu igrače koji su u rotaciji, koji čekaju svoju priliku i ovo što pokazuju kroz trening, ja mislim da ćemo biti pravi. Hvala treneru Valentino. Možemo na kratko prokomentirati utakmicu na poljudu i taj visoki poraz. A sad visoki poraz. Znači, mi smo idealno ušli u utakmicu. Poveli 1-0 već na početku utakmice, ali međutim došlo je do greška koje su oni kaznili te preokrenuli utakmicu u njihovu korist, ali po meni ne treba se puno vraćati na tu utakmicu. Mi smo analizirali svoje pogreške i okrećemo se Belupu. Raspored je takav da nam sada zapravo sjede dvoboj protiv dvije momčadi koje su trenutno ili bodovno izjednačene s nama ili imaju bod manje. To su Lokomotiva i Slaven Belupo, utakmice u kojima nam je pozitivan rezultat vrlo važan. Pa je, vrlo nam je važan, ali mi prvo trebamo gledati jednu po jednu utakmicu, znači prvo nam je sad u subotu Belupo i tu nemamo ništa, mi idemo tu po pobjedu i ja vjerujem u našu ekipu i to je to. Sloven je početkom mjeseca promijenio trenera, došao je, kao što smo već spomenuli, trener Mario Kovačević, koji je poznat po tome da voli napadački nogomet. Kakav ti, Slaven, očekuješ, pogotovo i nakon te utakmice protiv Dinama koju smo spomenuli? Pa je, promijenili su trenera, međutim mi smo imali priliku protiv njega igra dok je bio trener u Varaždinu, tako da psihički su se oni digli i po zadnje dvije utakmice i znači na terenu su se digli, ali kažem, ja ne sumnjam u našu ekipu i da ćemo mi tu dobiti. Hvala ti, Valentino. Znači, Gorica ove subote od 17:30 na svom terenu dočekuje Slaven Belupo.